Tako je, nova dvorana, dvorana Tauron u Krakovu, dobro je upoznala hrvatske rukometaše na otvaranju drugog kruga. Sa mnom su izbornik, kao što si rekao, i Manuel Štrlek. Izbornić, ovo je bila rukometna rapsodija, slažete li se? Pa teško mi je govoriti, najvažnije da smo pobijedili, lijepo je pobijediti. Niste zadovoljni nekako, ne djelujete zadovoljni, ste zadovoljni? Pa okej. Dobro, nadmudrili ste, pobjedili ste svog sugrađanina i prijatelja Ivicu Obrvana, kakav je to bio osjećaj? Pa nema to nikakvog osjećaja, mi smo prijatelji, jako pošteni Ivicu Obrvana. Pa je moj prijatelj. Okej, imate li recept za Francusku? A vidjet ćemo, trebamo se pripremiti. Kako ćete se pripremiti? Dobro. Jeste ih već gledali na ovom natjecanju, jeste ih prostudirali, kako ih možemo pobjediti? Moramo igrati dobro. Ok, vjerovatno znate da će se u Hrvatskoj sada dignuti euforija u oči ovog rukometnog El Klasika. Što želite poručiti navijačima? A da gledaju televiziju, da gledaju utakmicu. Ok, hvala vam puno. Evo, čuli ste, gledajte televiziju, gledajte utakmicu.